I dobrodošli natrag. Više od pola godine 24-godišnji mladić, sumnjaju istražitelji, zlostavljao je djevojčicu od 13 godina. Kriminalističko istraživanje se nastavlja jer mladić je radio s djecom. Zbog svega se ispričala i Riječka nadbiskupija. 6 mjeseci sumnja DORH. 24-godišnjak je spolno zlorabio djevojčicu 2008. godište. Sumnjiče ga i za zadovoljenje pohote pred djetetom mlađim od 15 godina. Riječka policija provela je kriminalističko istraživanje zbog sumnje na počinjenje 5 kaznenih djela. Kaznena djela za koja se sumnjiči je počinio na području Primorsko-goranske županije u razdoblju između prosinca prošle godine i lipnja ove godine. Po završetku kriminalističkog istraživanja on je kazneno prijavljen nadležnom odvjetništvu i predan pritvorskom nadzorniku. Određen mu je istražni zatvor, a istražiteljima je, doznajemo, poznat otprije zbog sumnji u počinjenje kaznenog djela iskorištavanja djece za pornografiju. 24-godišnjak je radio s djecom, zbog čega je stigla i isprika Riječke nadbiskupije. Osoba koja se sumnjiči za kaznene radnje nije zaposlenik ili službenik Riječke nadbiskupije, niti ima kanonski mandat za djelovanje u ime crkve, ali je na neizravan način i kroz različite aktivnosti bila povezana s Riječkom nadbiskupijom. Zato se, iako nije bilo nikakvih naznaka da se ovakvo što može dogoditi, osjećamo odgovornim i sve koji su pogođeni molimo da prime iskrenu ispriku. Štiti li zakon djecu od pedofila u školama, izvan nastavnim aktivnostima, ljetnim kampovima? Registar pedofila postoji, no sprječavanju recidivista slabo koristi, upozorava Gordana Buljan-Flander. Poslodavac kad zapošljava nekoga u školu, u vrtiću, zdravstvenu ustanovu, udrugu, ne mora tražiti izvod iz tog registra, ovisi o dobroj volji poslodavca. Također onaj koji u registru ne mora se javljati nakon izlaska iz zatvora niti policiji, niti Centru za socijalnu skrb. Nažalost, i nakon perioda rehabilitacije on se i briše iz registra pedofila i može se zaposliti s djecom. A upravo im je to često i cilj, biti što bliže djeci. Zato je zaista jako važno raditi s djecom, raditi razne preventivne programe, obavijestiti djecu da postoje ljudi koji imaju loše namjere. Svaka institucija može sama tražiti uvjerenje da se o nekome ne vodi kazneni postupak, ali roditelji sami moraju biti na oprezu. Tko su djelatnici ili osoblje koje radi tamo, da li postoji neki stručnjak koji će nadgledati taj rad s djecom. Svakako mi ne možemo znati tko ima kakve seksualne sklonosti, međutim možemo napraviti sve da do zlostavljanja ne dođe, a to je samo dobrom provjerom, raspitivanjem i naravno ako znamo, ako dijete već dugo godina neki kamp znamo da smo sigurni, onda je to najbolje rješenje. U suprotnom, počiniteljima prijete višegodišnje kazne zatvora, baš kao i 24-godišnjaku s riječkog područja. Idemo sada do Rijeke gdje je Martina Bolšec-Oblak. Martina, kako zaštititi djecu od pedofila? Naravno, teško odgovoriti na to pitanje, upravo zato je moja gošća Dubravka Nemarnik iz udruge Ruka koja se bavi pružanjem podrške žrtvama pedofilije i njihovim obiteljima. Dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Evo idemo za početak o prevenciji ovakvih događaja. Zar je zaista moguće da gotovo nitko ne traži ovu potvrdu iz registra i zašto je to tako? Pa moguće je da nitko ne traži zato što ono nije obvezno. Znači, poslodavac nema obavezu tražiti tu potvrdu. Tako da to je samo njihova dobra volja da li će je tražiti i da li će je osoba koja se zapošljava donijeti. Da malo razjasnimo. Svi moramo donijeti onu potvrdu koju zovemo potvrda o nekažnjavanju, ali vi govorite o jednoj i drugoj. Druga. Tako je. Potvrda o nekažnjavanju je potvrda koja sada potvrđuje da se protiv vas ne vodi nikakav kazneni postupak. Međutim, postoji potvrda koja će pokazati da li se prije vodio neki kazneni postupak protiv vas i da li ste vi radi nečega bili kazneno gonjeni. Ta se potvrda ne traži. A isto tako loše je svemu tome što osoba koja je kazneno gonjena nakon nekog vremena se briše iz registra, tako da ako je prošao dovoljno dug period vremenski, nećete niti imati potvrdu ispravnu da je osoba kazneno gonjena. Čuli smo da je puno oni koji ponavljaju djela pedofilije nakon nekoliko godina. Treba li onda mijenjati taj zakon pa da ta potvrda bude obvezna? Pa naše mišljenje je da taj zakon treba mijenjati, da bi on trebao biti stroži, da bi se poslodavca trebalo obvezati da tu potvrdu traži, jer ipak se radi o najosjetljivijem dijelu našeg stanovništva, a to su naša djeca. S kakvim se vi slučajevima susrećete u udruzi? Što vam kažu djeca kada dođe do ovakve situacije? Najčešće su to roditelji. Djeca se ne javljaju, javljaju se vrlo često ljudi koji su prošli kroz neku vrstu seksualne torture kao djeca, sad su odrasli ljudi.
seksualno ponašanje kod djece se vidi u vrtiću, u školi. Djeca ne pričaju o tome, ali se ponašaju onako kako su naučili kroz tu vrstu traume. Tako da se ona da vidjeti, ali dijete ne priča o tome. Ajmo sad onda baš upravo to o terapiji nakon zlostavljanja. Što se tu može napraviti? Je li prekasno? Što kada vam se evo javi netko kao odrasla osoba? Može li se tu zapravo zaliječiti rane? Nikada nije prekasno javiti se psihologu ili nekome tko vam može pomoći. Zaliječiti rane vjerujem da se mogu, ali trauma nikad neće biti potpuno otklonjena. Može se pomoći ljudima da nauče živjeti s tom traumom, da im bude lakši, da se ne osjećaju stigmatizirano, odnosno da shvate da oni nisu krivi. Ono što žrtva uvijek osjeća da je djelomično na neki način ona tome pridonijela i da je kriva i zlostavljač je osoba koja je nauči, odnosno natjera da se ona tako osjeća. Tako da trebali bi se javiti svakako psihologu nakon takve traume. Osjećaju li se onda posljedice u odrasloj dobi, na koji način se one mogu uopće vidjeti? Osjećaju se posljedice u odnosu na druge ljude, u odnosu na vlastitu obitelj, u odnosu na vlastitu djecu. Nije rijetkost da osoba kad dođe u neke godine pokuša izvršiti suicid, takve ljude se stigmatizira, jednostavno na više načina ih se na krivi način tretira i to se da primijetiti u njihovom ponašanju, njima svakako treba pomoć i zato služe psiholozi i ljudi i udruge. U Rijeci imamo Tić koji pomaže, svakako se trebaju javiti. Hvala vam na gostovanju. Mi ćemo naravno dodati kako je upravo i edukacija što roditelja, što djece, što zapravo i svih članova obitelji jedan od važnih koraka u suzbijanju ovog jako velikog i ozbiljnog problema. Hvala ti, bila je ovo Martina Bolšec-Oblak.